Glava treća. Svemu ima vrijeme i svakom poslu pod nebom ima vrijeme. Ima vrijeme kad se rađa i vrijeme kad se umire. Vrijeme kad se sadi i vrijeme kad se čupa posađeno. Vrijeme kad se ubija i vrijeme kad se iscjeljuje. Vrijeme kad se razvaljuje i vrijeme kad se gradi. Vrijeme plaču i vrijeme smijehu. Vrijeme ridanju i vrijeme igranju. Vrijeme kad se razmeće kamenje i vrijeme kad se skuplja kamenje. Vrijeme kad se grli i vrijeme kad se ostavlja grljenje. Vrijeme kad se teče i vrijeme kad se gubi. Vrijeme kad se čuva i vrijeme kad se baca. Vrijeme kad se dere i vrijeme kad se sašiva. Vrijeme kad se muči i vrijeme kad se govori. Vrijeme kad se ljubi i vrijeme kad se mrzi. Vrijeme ratu i vrijeme miru. Kakva je korist onome koji radi od onoga oko čega se trudi? Vidio sam poslove koje je Bog dao sinovima ljudskim da se muče oko njih. Sve je učinio da je lijepo u svoje vrijeme i svijet metnuo im je u srce. Ali da ne može čovjek dokučiti djela koja Bog tvori ni početka ni kraja. Doznah da nema ništa bolje za njih nego da se vesele i čine dobro za života svoga. I kad svaki čovjek jede i pije i uživa dobra od svakoga truda svojega, to je dar Božji. Doznah da što god tvori Bog, ono traje do vijeka. Ne može mu se ništa dodati, niti se od toga može što oduzeti. I Bog tvori da bi ga se bojali. Što je bilo, to je sada. I što će biti, to je već bilo, jer Bog povraća što je prošlo. Još vidjeh pod suncem gdje je mjesto suda bezbožnost i mjesto pravde bezbožnost. I rekoh u srcu svom, Bog će suditi pravedniku i bezbožniku, jer ima vrijeme svemu i svakom poslu. Rekoh u srcu svom za sinove ljudske da im je Bog pokazao da vide da su kao stoka, jer što biva sinovima ljudskim, to biva i stoci, jednako im biva. Kako gine ona, tako ginu i oni. I svi imaju isti duh. I čovjek ništa nije bolji od stoke, jer je sve taština. Sve ide na jedno mjesto, sve je od praha i sve se vraća u prah. Ko zna da duh sinova ljudskih ide gore, a duh stoke da ide dolje pod zemlju? Zato vidjeh da ništa nema bolje čovjeku nego da se veseli onim što radi, jer mu je to dio. Jer ko će ga dovesti da vidi što će biti poslije njega?